Damir Katanić osumnjičeni za oružanu pljačku na Gornjem kanalu prilikom privođenja izvrijeđao novinare. Julio Srgota novi je predsjednik uprave. Započelo trganje grožđa u Konavlima. Poštovani gledatelji, dobar večer u tjedniku Dubrovačke televizije. Muška osoba koja se dovodi u vezu s pljačkom koja se sredinom tjedna dogodila na Gornjem kanalu izvedena je pred suca istrage. Više detalja o ovom slučaju doznajte u prilogu. Jedan dan pljačka, dva dana nakon sud. Epilog je priče oko pljačke na Gornjem kanalu, no dolazak osumnjičenika na sud bio je sve samo ne monoton. No prije dolaska na sud svoj dio posla odradili su djelatnici policijske uprave Dubrovačko-neretvanske. Tijekom jučerašnjeg dana služba kriminalističke policije dovršila je kriminalističko istraživanje kojim je utvrđena sumnja da je počinitelj kaznenog djela razbojništva koje se u popodnevnim satima u utorak dogodilo na Gornjem kanalu u Dubrovniku 44-godišnji muškarac. A privedenoj muškoj osobi na teret se stavlja sljedeće. Utvrđena je sumnja da je s prethodno stvorenom namjerom da sebi pribavi protupravnu imovinsku korist ušao u nezaključani stan u ulici Gornji Kono u Dubrovniku, odakle je uz ozbiljnu prijetnju vatrenim oružjem od 28-godišnjakinje koja se u tom trenutku nalazila u kući, otuđio metalni sef u kojem se nalazila znatna količina novca, nakon čega se udaljio u nepoznatom pravcu. Policijski dio ove priče završio već uhodanom zakonom propisanom procedurom. Nakon dovršenog kriminalističkog istraživanja, osumnjičeni je kasno sinoć uz kaznenu prijavu predan pritvorskom nadzorniku policijske uprave Dubrovačko-neretvanske. Nakon ispitivanja u državnom odvjetništvu, došao je red i na sudište. Osumnjičenik star 44 godine doveden je sucu istrage zbog osnovane sumnje da je počinio kazneno djelo razbojništva iz članka 230 kaznenog zakona, te je protiv istog određen istražni zatvor u trajanju od mjesec dana. Neslužbeno doznajemo kako je otuđena imovina u vrijednosti od oko 32 tisuće eura. Ministar državne imovine Goran Marić bio je u radnom posjetu Dubrovniku. Ovom prilikom predstavljeni su do sada realizirani projekti, ali i data obećanja koja bi trebala ojačati potencijale kako Dubrovnika, tako i cijele županije. Kad predstavnici središnje vlasti dođu u grad, obično dođu s darovima. Posjet ministra državne imovine Gorana Marića nije iznimka. Uloga domaćina pripala je županu koji je iskazao zadovoljstvo suradnjom lokalne i državne razine. Zahvaljujem ministru na dolasku, posebno zahvaljujem na ovom rezultatu koji smo bili obećali, odnosno koji je ministar bio obećao na našem sastanku prije nekoliko mjeseci, kad smo istaknuli probleme koje glede korištenja državne imovine ima ova županija i kad je ministar obećao da će to promptno rješavati. Evo, s velikim zadovoljstvom mogu reći da su i ova potpisivanja dio tih rješenja. Neiskorištene državne imovine ima diljem županije, pa uz realizirane projekte u Metkoviću i Lastovu i grad Dubrovnik mogao bi imati koristi od resornog ministarstva. Grad Dubrovnik je zainteresiran za kupnju vile Čingrije, a sudeći prema današnjem razgovoru taj posao će biti zaključen vrlo brzo i evo, vjerujem na obostrano zadovoljstvo i grada i ministarstva državne imovine. Ministar Marić se pak dotaknuo rokova u kojima bi priča oko vile Čingrije mogla biti realizirana. Vrlo brzo smo sa gradonačelnikom Dubrovnika dogovorili oko vile Čingrije. Mi smo bili u ministarstvu pripremili javni natječaj za objavu prodaje te vile. Međutim, kad je gradonačelnik iskazao ozbiljnu namjeru za preuzimanje te vile, za kupnju te vile, po procijenjenoj vrijednosti ćemo pripremiti ugovor o kupoprodaji i u roku 30 dana grad Dubrovnik će biti vlasnik te vile. Vila Čingrija donedavno je bila središte lokalne ispostave državne televizije, pa se postavlja logično pitanje kakva bi mogla biti buduća namjena ovog prostora. Cilj je da prostor bude otvoren i zbog toga nikako nismo željeli da on bude prodan, zatvoren od javnosti naših sugrađana i kao takvi služi vila za odmor ili ne znam što, kao što bi već služio da je pošao privatne ruke.
Dakle, prostor će biti otvoren za javnu namjenu, a sama namjena unutrašnjeg prostora Vile Čingrije, o tome vam ne mogu točno sad reći, ali obavijestit ćemo javnost nakon što uđemo u posjed, otkupimo i onda ćemo se odlučiti u koju točno namjenu će ići sama Vila Čingrija. Sada kada je vertikala vlasti istog političkog predznaka, neke projekte bi trebalo biti lakše realizirati. Julio Srgota, dugogodišnji zaposlenik hotela Maestral, imenovan je predsjednikom uprave ove hotelske kuće u državnom vlasništvu. Na natječaj za Maestrale pristiglo je ukupno 7 prijava, od kojih je jedna nevažeća iz Rijeke. Izabran je Julio Srgota, a odlučili smo ga posjetiti na novom radnom mjestu. Ajmo reći da sam više tu doma nego nisam sada na ovoj funkciji, ali uvijek imate novih stvari i svi direktori sektora došli su kod mene, dali su jedne kratke izvještaje i definitivno ne vidim tu nikakvih niti potresa, sve ide svojim tijekom. Sezona je odlična, to moram reći. 2017. godina znači je već sada 3 milijuna kuna bolja na današnji dan u odnosu na prošlu godinu što se tiče prihoda. Srgota je s nama podijelio kako je prošla uprava morala raditi bolne rezove, dok on namjerava unaprijediti rad i kvalitetu hotela. Taj odljev planiram sada zaustaviti. Moram napraviti jedan određeni kostur ljudi u tvrtci, jer mi smo stari kao tvrtka. Mi trenutno stanje pokušavamo održati što se tiče znači fizičkog izgleda hotela, zvjezdica i tako dalje. Ne idemo na nekakve veće. Ali zato definitivno su tu ljudi nama alfa i omega i dobar osmijeh, gost zadovoljan, dobri reviewovi, da li na Booking.com u TripAdvisoru, će nam puno značiti jer to garantira povratak gostiju. U sastavu ove tvrtke 5 je hotela. Uvala Splendid, Commodore, Vis i Adriatic s ukupnim smještajnim kapacitetom od 931 kreveta. Srgota nam je potvrdio kako će kroz provedbu četverogodišnjeg plana hoteli napokon sustići konkurenciju. Pred SDP-om je biranje predsjednika u gradskoj i županijskoj organizaciji. Zašto se povlače Mladen Gojun i Davor Penić, te tko su i mogući nasljednici, donosimo u prilogu. Nakon samo jednog mandata na čelu Dubrovačkog ogranka SDP-a, Mladen Gojun najavio je kako se neće ponovno kandidirati. Podsjetimo, 2013. na unutarstranačkim izborima pobjedio je Olega Valjela. Predsjedniku stranke Davoru Bernardiću, glavnom tajniku i na skupu stranke prije mjesec dana sam jasno rekao da se neću kandidirati za drugi mandat. Mislim da je definitivno došlo vrijeme da mlađa generacija, kad kažem mlađa generacija, mislim da od 30 do 50 godina najviše se kandidiraju. Koju nam nije otkrio imena mogućih nasljednika, no sudeći po kriteriju mladosti mogli bi to biti Roni Mladinić ili Jadran Barać, koji su bili kandidati za zamjenike gradonačelnice. No u obzir dolaze i ostala imena koja široj javnosti još nisu poznata. Predsjednik na odlasku kaže kako je siguran da će njegov nasljednik biti sposoban za uspješno vodstvo stranke, ali i kandidaturu na sljedećim lokalnim izborima. Imali ili ne imali svog kandidata, lobirali ili ne lobirali, članovi stranke će drugačije odlučiti. Pogotovo ako uspijemo sad negdje do 9. mjeseca obaviti izmjene i dopune statuta, gdje bi se u jednom danu birao i predsjednik i ostala tijela. Gojunov mandat obilježio je izlazak iz Dubrovačkog dogovora, ali i rastanak s koalicijskim partnerima HNS-om i HSU-om, te samostalan izlazak na izbore. Nakon 8 godina od čelnog mjesta u županijskoj organizaciji odustaje i Davor Penić, koji se na proteklim izborima kandidirao za mjesto župana. Sa gotovo 14% glasova bio je trećeplasirani, čime kaže nije zadovoljan. Iako smo polučili bolji rezultat u nekim sredinama, osvojili smo tri općine, jedan grad i dvije općine, ali ja nisam zadovoljan s tim rezultatima zato što smo postavili veće ciljeve. U sljedećim izborima ćemo ići na to da pomladimo stranku, odnosno da dovedemo jednu novu energiju. Penić ističe kako bi stranka u buduće trebala polučiti bolje rezultate na izborima, a o svom nasljedniku nije htio špekulirati. I Penić i Gojun poručili su kako ostaju u stranci kojoj, kako je vidljivo i na nacionalnoj razini, očajnički treba promjena. Unutar stranački izbori trebali bi se održati do početka sljedeće godine. Nova gradska vlast ozbiljno se uhvatila realiziranje projekata na širem dubrovačkom području. Konačno je došao red i na rijeku Dubrovačku, a u planu je gradnja multifunkcionalne dvorane, boćališta, a možda i dječjeg vrtića.
Šikara u Komolcu ubrzo bi mogla promijeniti svoje vizure. Tijekom sastanka s ministrom državne imovine, gradonačelnik Franković najavio je kupnju dvaju zemljišta u ovom dijelu grada. Sljedeća stvar koja je iznimno važna za grad je činjenica da na području Komolca imamo dvije velike parcele. Na tim parcelama planiramo na jednoj izgraditi vrtić i ministarstvo državne imovine prema informacijama koje smo dobili od ministra voljno prepustiti tu česticu bez naknade gradu Dubrovniku. Druga parcela koja se nalazi preko puta namijenjena je društvenim sadržajima. Na drugoj čestici površine 3000 metara kvadratnih grad ima intenciju gradnje bočarske dvorane sa društvenim sadržajem i tu ćemo tu česticu otkupiti od strane Ministarstva državne imovine. U gradskom Kotaru upoznati su s planovima i projektima koje su i samo Kotara pokrenuli prije više od desetljeća. Pa gledajte, to je stvarno jedna dobra vijest, evo, iz gradske uprave, moram priznat, koju smo mi čekali skoro 15 godina. Problem tome je bio neriješeni imovinsko-pravni odnosi na tim česticama koje smo mi već od ranije nekako priželjkivali da postanu prostor za nekakvu društvenu namjenu. Ali evo, izgleda se nakon 15 godina i taj problem riješio, što nam je izuzetno drago. Parcela na istočnoj strani Komolca svoju namjenu trebala bi dobiti ubrzo. Namjena je u biti za igralište za male sportove i dječje igralište. Što se toga tiče, projekt je praktički gotov. Mi smo u nekakvom planu za 2018. godinu već iskazali potrebu za izgradnjem tih igrališta, što bi uvelike naravno donijelo razvoju nekakvih društvene namjene na tom području. Preko puta mjesto za sport, glazbene i društvene sadržaje. Tu je predviđena bočarska dvorana, ona je bočarska zato što će zadovoljava sve kriterije kao bočarske dvorane, međutim to će biti jedna polivalentna dvorana koja na prostoru rijeke Dubrovačke će zadovoljiti prostor za nekakve društvene namjene, ne samo Komolca, nego čak i Mokošice i to. No, gdje je tu vrtić koji je najavio prvi čovjek grada? Što se tiče vrtića, to je jedna nova ideja, moram priznati, ja sam je čuo ovih dana od strane gradske uprave, koja naravno nemamo ništa protiv. Dobro je došla, sigurno da će se pojaviti vrijeme i ono je već tu možda da će ta namjena biti također za to. Međutim, mi smo postojećom prostornom planskom dokumentacijom i projektnom dokumentacijom koja je već sam spomenuo u visokom stupnju izrade, morali čak odustati od nekih objekata. Ipak zaočekivati je kako će se za djecu naći i prostora i rješenja. Prilikom nedavnog posjeta ministra državne imovine, dubrovački gradonačelnik Mato Franković najavio je kupnju Vile Čingrije. To je uzbunilo stare duhove, te se javio bivši gradonačelnik Dubrovnika, tvrdeći kako je to zapravo njegova ideja. Više u prilogu. Vila Čingrija nazvana je po Peru Čingriji, doktoru prava i jednom od najpoznatijih načelnika općine Dubrovnik. Zbog njegove, ali i sinove političke aktivnosti, upravo je vila bila često sastajalište pripadnika različitih političkih opcija, od talijanskih okupatora do jugoslavenske vlade. Danas je u vlasništvu države, a to bi se uskoro trebalo promijeniti. Grad Dubrovnik je zainteresiran za kupnju vile Čingrije, a sudeći prema današnjem razgovoru, taj posao će biti zaključen vrlo brzo i evo, vjeruje na obostrano zadovoljstvo i grada i ministarstva državne imovine. Odmah nakon Frankovićeve izjave uslijedila je reakcija bivšeg gradonačelnika koji je Čingriju više puta spominjao u svojim planovima. Sve je lakše kad nešto započnete i uvijek je dobro da se nastavljaju dobri projekti. Mi smo bili dogovorili sa Ministarstvom financija da po točno onoj cijeni koje je Ministarstvo financija preuzelo Vilu Čingriju, radi se negdje oko 15 milijuna kuna, to kupimo. Međutim, kasnije je vlada donijela odluku da ta imovina ide u javni natječaj. Čingrija je, naglašava Vlahušić, prevažan prostor od više tisuća kvadratnih metara, koji bi po njegovoj zamisli bio početak pješačke zone. Za par godina promet u gradu Koiljne Glavice
pa sve do Vile Čingrije treba biti samo namijenjen lokalnom domaćem stanovništvu bez bilo koga drugoga, jer tako rade svi pametni evropski gradovi. Kako vila nije kupljena kad je Vlahušić planirao, bivši zamjenik gradonačelnika, danas gradski vijećnik i koalicijski partner HDZ-a Željko Raguž u svojoj je predizbornoj kampanji nerijetko najavljivao upravo taj potez. Pozdravljamo navedenu ideju s obzirom da smo mi bili jedini koji smo u kampanji govorili o i Vili Čingri, ali i ostalim državnim prostorima koji trebaju pripasti pod sami grad. I evo, to je dio koalicijskog dogovora, a drago nam je da je Dustra jamstvo realizacije samih projekata. Da bi grad uopće kupio Vilu Čingriju, država mora raspisati natječaj. Kad će se to dogoditi ostaje nejasno, kao i mogući sadržaj koji bi se građanima ponudio u vili. Raguž ističe, najbitnije je da bude otvoreno javnosti. 90% Dubrovčana nikad nije bilo u samoj Vili Čingriji, ne zato što nisu htjeli, nego zato što ih uvijek tamo dočekivala ograda, žica i zaštitari unutra. To se treba promijeniti. Što god nova gradska vlast odluči, ostaje nada kako će se vili vratiti stari sjaj, ali i značaj kakav kao povijesno okupljalište svakako zaslužuje. Završetkom ljeta javni gradski prijevoznik Libertas uvodi novi vozni red sa smanjenim brojem vožnji. Zašto se to radi kad u gradu i dalje boravi veliki broj turista, istražio je Hrvoje Curić. Sezona završava, škola je već počela, no broj korisnika javnog gradskog prijevoza je i dalje velik. Dubrovnik ima osiguranu postsezonu te je većina smještajnih kapaciteta i dalje popunjena. Saznali smo zašto Libertas u prepunom gradu vozi rjeđe. Godine moram reći da je to prijelazni vozni red koji ide sa ljetnih mjeseci na, sa ljetnog rasporeda na zimski raspored i normalno početkom nove školske godine da mi moramo prilagoditi naš vozni red potrebama škole. Tako da ono jednostavno u temu dijelu moramo voditi računa da svi naši đaci imaju mogućnosti da stignu uredno i na vrijeme u svoje škole. Ističe kako su jedino noćne vožnje skraćene. Mi vozni red nismo smanjili što se tiče dnevnih polazaka, ni jutarnjih, već samo ove smo zadnja tri polaska noćna skratili, što bi se odnosilo od 1.15 do 2.30 prije što smo imali, s obzirom da je dan kraći i cijeli taj život puno prije završava nego što je završavao u ljetnoj sezoni. Vojvodić tvrdi kako mnogi nisu svjesni koliko još posla čeka vozače kada završe sa vožnjom, te koliko je posla potrebno kako bi osigurali putnike. Nama je žao, evo, mislim, moramo i s druge strane voditi računa i o sigurnosti putnika, tako da naši autobusi, nakon što odradu zadnji polazak, koji je u 1.15 pila, dođu u Mokošću negdje oko 2, moraju doći u naš krug gdje mora se napraviti određen tehnički pregled na Toči Gorio, pregledati autobus, očistiti autobus, tako da bi on već bio oko 4.15, 4.30, on kreće u novi radni dan. A što o svemu tome misle naši sugrađani? Pa kad idem u školu nemam, mislim imam, šestica redovito kasni, neopravdani se nižu, a kad idem doma to je druga priča. Što se tiče navečer, isto smatram da treba ostati bus svaki 15 minuta, recimo četvrtica, zato što još uvijek ima turista, produžila se sezona, cijeli taj period se produžio i tako smatram da bi trebalo ostaviti buseve i navečer da budu svaki 15 minuta. Pa evo, ja ću iskreno, ja sam iz Vinkovaca, meni je prva sezona, meni stvarno ništa ne smeta, za druge ne mogu ništa reći. Iako je broj vožnji nešto rijeđi, iz Libertasa tvrde kako je sve to u svrhu funkcionalnosti. Nakon sezone na prvom su im mjestu školarci, pa tako sve promjene koje su uvedene služe tome kako bi njihov put do škole bio bez problema i kašnjenja. Koncept i program te novitet ovogodišnjeg Dubrovačkog zimskog festivala predstavili su u festivalskoj palači gradonačelnik Mato Franković, njegova zamjenica Jelka Tepšić te ravnateljica Dubrovačkih ljetnih igara Ivana Medo Bogdanović. Dubrovački zimski festival iz godine u godinu pokazao se kao veoma uspješan, ali i unosan projekt. Predstavljanje ovogodišnjeg programa otvorio je gradonačelnik, koji je priznao da nije bilo lako odlučiti koje sadržaje dovesti u Dubrovnik. Na taj način smo se i vodili razmišljajući koga i koju zvijezdu dovesti u Dubrovnik, a da može privući znatan broj posjetitelja, odnosno da je jedan od razloga, osim doći i vidjeti naš grad, je doći poslušati
tu zvijezdu. Zamjenica gradonačelnika prošla je tijekom presice kroz sve novitete koje festival donosi. Istaknula je projekte Christmas Tree Mapping te priču o Betlemima koji će koristiti mobilne aplikacije. Sve će to biti obuhvaćeno aplikacijom koja je već zapravo i u početnoj fazi izrade i koju će naši posjetitelji, naravno i svi Dubrovčani, moći downloadirati, moram tu riječ upotrijebiti, na svoje mobilne uređaje i onda obići sva ta božićna drca. Novitet je i Medov park u Pilama, a radi se o zabavnim i kreativnim sadržajima za najmlađe. Naša intencija u parku u Pilama napraviti jednu malu oazu za obitelji, za roditelje s djecom, gdje će se izmjestiti i Medo koji će biti simbol, dakle, tog parka, gdje će biti umjetnog snijega i kućica sa slatkišima, ali i animacijskih programa koje smo pripremili u suradnji sa udrugama Le Petit i Le Petit Festival du Teatre i plesnim studijom Lazareti. Uvala Lapa također će postati dio festivala te će dobiti i svoje klizalište. Možda najzanimljivije je ipak bilo pitanje dočeka nove godine. Ravnateljica igara priznala je kako nije bilo lako odlučiti se za sadržaj, ali i kako su predstavljenim izvođačima Dino Merlin, Pravila igre i Song Killersi zadovoljili potrebe svih dobnih skupina. Nije jednostavno osmisliti program koji ima za cilj ciljnu skupinu u stvari svih. Čuli ste gospođu Tepšić, od veliki fokus je na djeci, ali tako isto je veliki fokus i na mladima da se zabave, pa onda na strancima koji su tu, na onima koji bi željeli da dođu, pogotovo iz regije, i zato i je ovakva regionalna zvijezda. Festival još jednu godinu donosi dašak života u tmurne zimske dane. Iz grada su najavili kako je predstavljeni program glavna okosnica, te kako će sigurno biti obogaćen brojnim drugim sadržajima. Poseban gost predstavljanja bio je i sam Dino Merlin, koji je Dubrovniku i građanima uputio svoju poruku. Dubrovčanke i Dubrovčani, dragi prijatelji, svi vi koji ćete doći da zajedno proslavimo novu 2018. godinu. Lijepo vas pozdravljam. I ove godine trga se u Konavlima. Svi zaljubljenici u tradicionalni način života, ali i dobru kapljicu, dali su ruke u stvaranju konavalskog misnog vina. Agroturizam posljednjih godina raste u popularnosti, pa nije čudno da berba grožđa u Konavlima privlači brojne zainteresirane. Predsjednik agroturizma Konavle najbolje zna kako je protekla ovogodišnja berba. Današnji događaj je berba u Konavlima po konavolski trganje. Radimo ga već peti put, a treći put u ovom samostanu. I od kad smo krenuli to raditi u ovom samostanu, radimo misno vino. Dakle, radimo po kriterijima misnog vina. Saznali smo i koga najviše privlači ovaj oblik turizma. A sudjeluju naravno svi koji su pozvani. Znamo da je ovo vrijeme berbe, da naravno razumijemo i one ljude koji bi željeli biti danas tu, a ne mogu, jer naravno ovo vrijeme moli, treba skinuti ono što smo do sad sačuvali. Međutim, to su ljudi ovdje lokalni i osim toga ovdje su i prisutne turističke agencije, prisutni su gosti. Ovo je događaj koji je njima stvarno možda jedinstven u životu da vide. Berba se održala u kompleksu Franjevačkog samostana Svetog Vlaha. Predstojnik samostana istaknuo je kako je berba i duhovnog značaja. U svakom slučaju je nešto što jača jedinstvo, što jača ono što treba nadići, jer ogromne razlike koje se znaju pojaviti. I ovakva događanja ne samo da imaju materijalnu korist, nego imaju duhovnu korist. To je, naglašavam ponovo, to jedinstvo koje je bitno da bi jedna zajednica mogla opstati. Vodopić zna koji je recept za uspjeh u ruralnom turizmu. Treba biti malo čuti što ti ljudi koji dolaze ovdje, što oni govore o nama, što oni govore o Konavljima. Ako to čujemo, onda ćemo sasvim drugačije i mi gledati na ovaj prostor u kojemu živimo. Siguran sam da ga ne cijenimo onoliko dovoljno koliko bi trebali i nismo svjesni gdje živimo. A što o berbi kažu posjetitelji iz inozemstva? Ovo je briljantno, sve je prirodno i osjeti se kako su ljudi prirodno gostoljubivi. Mi smo na odmoru i ovo je jedna od naših destinacija. Fantastično je ovdje i zaista uživamo. Nakon berbe krenula je i prerada grožđa na tradicionalan i suvremen način u klaustru samostana. Uz pravi težački ručak okupljeni su se zabavili i opustili uz živu glazbu i folklorni nastup. Oh.
Dubrovačku privatnu gimnaziju posjetila je zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica i to kako bi nagradila učenike i profesore koji su bili uključeni u projekt Škole ambasadora Europskog parlamenta. Prigodnom priredbom obilježene su aktivnosti škole kojima se mlade obrazuje o radu i funkcioniranju europskih institucija. Radi se o pilot projektu Ureda Europskog parlamenta u Hrvatskoj. Taj se projekt pokazao vrlo uspješnim kroz prošlu školsku godinu. Izabrano je 10 učenika, dakle oni su se javili da bi sudjelovali u tom projektu i zajedno sa mnom su kroz jedan sat tjedno obrađivali razne teme vezane za Europsku uniju generalno, dakle i Europski parlament. Učenici privatne gimnazije informirali su se o ljudskim pravima, načinu rada europskih institucija, ali i ostalim temama koje su trenutno aktualne u srcu Europe. Voditelji projekta zadovoljni su pokazanim znanjem učenika. Učenici dakle su možda bili nesvjesni onoga što znaju, pa smo onda dakle na satovima obradili teme i zapravo su me iznenadili ugodno znanjima. Naravno da su kroz školsku godinu puno toga novoga i usvojili. Stečeno znanje posebno je značajno za učenike koji su se prvi put susreli s nešto detaljnijim prikazom rada institucija Europske obitelji. Pokuse, radili smo i debate na satu, radili smo i mnogobrojne prezentacije. U izradi je bio i film, ali evo naši još učenici to nisu doveli do kraja. Svidjeli mi se da sam naučila neke nove stvari možda u Europskom parlamentu koje nisam do sad znala. Naučila sam recimo kad se to sve sastalo, kada je počelo, od koga je počelo, kako je začelo i to. Osim 10 odabranih učenika, sudjelovali su i ostali koji pohađaju privatnu gimnaziju. Na samoj priredbi pojedinci su nagrađeni za iskazano znanje i angažman u projektu, a nagrade i certifikate dodijelila je istaknuta zastupnica u Europskom parlamentu i bivša dubrovačka gradonačelnica Dubravka Šuica. Pa ja sam jako sretna da je to baš Dubrovačka privatna gimnazija i prva privatna gimnazija u Dubrovniku i da je ovaj program baš ovdje se održao. 14 škola u Hrvatskoj je na programu Mladi ambasador Europskog parlamenta. Mogu izraziti zadovoljstvo što će ipak mladi preuzeti ove poslove kojima se sada konkretno ja bavim. Dubrovačka privatna gimnazija od samog osnutka sudjeluje u brojnim projektima koji su vezani uz Europsku uniju. Najprije smo bili u jednom međunarodnom projektu Euroskola gdje su naši učenici osvojili prvo mjesto i dobili besplatno putovanje u Brisel. Naš grad kao i naš narod su jednostavno dio Europe, ne nešto što moramo postati, nego nešto što izvorno jesmo. Tako da je to zapisano u našem svakogodišnjem kurikulu i uopće u planovima škole. Ravnatelji i nastavnici ističu kako se nadaju nastavku navedenog projekta, a možda i širenju na mlađe generacije. Pijanist i jazz glazbenik Matija Dedić održao je promociju novog albuma i to u sklopu Međunarodnog glazbenog festivala Dubrovnik u pozno ljeto. U nastavku donosimo djelić atmosfere. Nakon velikog uspjeha kojeg je Dedić ostvario s albumom Matija svira Arsena, red je došao i na onaj o malim ljubavima i susretima. Nakon svega što sam napravio u ovoj zemlji gdje živim, to je već skoro 20 godina, nema potrebe da ljude više davim svojim originalnima i jazz glazbom i simo tamo, kao Matija je draga, ali uvijek je to, ko će to slušat. Pa rekao, sad već sam naš u nekim 40-ima, ono, rekao, svirat ću fino za ljude, ono što im je drago, malo jednostavnije i došao sam u tu fazu i oni sretni, a i meni je nekako to sve skupa malo i lakše i pitkije. Specijalna gošća na albumu je bila svjetski poznata harmonikašica Merima Ključo, koja je istaknula izvrsnu i relativno mladu suradnju s Matijom Dedićem. U Dubrovniku nisam bila od djetinjstva, znači ovo je nakon od svoje neke 10. 11. godine, tako da je to još neko ekstra uzbuđenje za mene. I naravno prvi naš zajednički nastup ovdje i moj prvi nastup u Dubrovniku inače. Suradnja između Dubrovačkog simfonijskog orkestra i jazz glazbenika i pijaniste traje već godinama, kao i ljubav prema gradu. Spadam u ljude koji obožavaju doći u Dubrovnik jer me tu vežu i uspomene neka i tinejdžerskih bobme i ludila i svega. I ja Dubrovnik volim i skupje i gužve, ali ja tu recimo obožavam doći i vjerujem da ovo što vam pričam bez nekog lažnog podilaženja, sigurno sam među rježima. Na novom albumu se nalazi 11 skladbi koje uključuju interpretacije klasika Arsena Dedića, Džibonija, Kemala Montena te Zdenka Runjića u jednom sasvim novom ruhu.
U 43. godini života, nakon kratke i teške bolesti, napustio nas je dubrovački glazbenik, medijski djelatnik, kolega i prijatelj Alan Lasić. Alan je bio član i jedan od osnivača popularne dubrovačke rock skupine Atlantida, koja je djelovala od 1989. Nažalost, još jedan mladi život otišao je zauvijek, a Alana ćemo se sjećati kao uvijek vedrog, nasmješenog mladog čovjeka sa vizijom i željom za životom. Poštovani gledatelji, pratili ste tjednik. Ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije.